Da nije Masoreta i njihova teksta, vjerojatno danas ne bismo pouzdano znali što je pisalo u Starom Zavjetu. Dobrodošli na lekciju Brevisu u kojem ćete saznati što je to mazoretski tekst. Hebrejski jezik, između ostalog, specifičan je po tome što se zapisivao bez samoglasnika. Primjerice, umjesto da se ime Mojsije piše M, O, J, S, I, J, E, zapisivali su se samo suglasnici M, J, S, J. Onaj koji je čitao tekst naišao bi samo na te suglasnike, ali ne i na samoglasnike O, I, E. Kako je onda mogao znati treba li je reći Mojsije ili Majsio ili Mujasije? Da se treba pročitati Mojsije, a ne nekako drugačije, čitatelj je znao na temelju usmene tradicije. Pravilno se čitanje prenosilo s koljena na koljeno, ali nije bilo vidljivo na papiru. Naravno. Kod poznatih riječi ili imena kao što su to Mojsije, problema načelno nije bilo. No, kod nekih riječi koje su manje poznate ili kod riječi koje imaju vrlo slične suglasnike, dolazilo je do poteškoća u čitanju. Naravno, poteškoće u čitanju teksta stvaraju poteškoće u razumijevanju teksta, a krivo razumjeti sveti tekst može biti vrlo opasno riješiti taj problem nije jednostavno baš zato što se radi o svetom tekstu pa ga ne možete tek tako mijenjati zapravo ne smijete ga uopće mijenjati ujedno morate dodati samoglasnike i naglaske koji će na prihvatljiv način usmjeriti razumijevanje teksta nije svejedno gdje stavite samoglasnik ili naglasak riječi ne treba nas stoga čuditi da je bilo raznih pokušaja da se uvedu ovi ili oni znakovi za samoglasnike i naglaske tek početkom 7. stoljeća nakon Krista dio je židovskih učenjaka počeo raditi na sretnom rješenju. Samoglasnike će pisati sitnim oznakama ispod suglasnika, to jest između redova svetog teksta. Na taj način sveti tekst ostaje nepromijenjen, a čitatelj ipak može vidjeti samoglasnike. Ti židovski učenjaci koji su osmislili takav sustav pisanja samoglasnika zvali su se masoreti. To doslovno znači čuvari tradicije. Oni su težili tome da sačuvaju tradicionalan način čitanja teksta. Dakle, u skladu s rabinskim tradicionalnim čitanjem neke riječi, mazoreti su ispod te riječi dodavali odgovarajuće samoglasnike. Naravno, nisu oni te znakove isisali iz malog prsta, već su nastavili proces koji je trajao već stoljećima. Vodili su se izrekom predaja to jest masora je ograda oko zakona drugim riječima zadatak je očuvati tradicionalni hebrejski tekst a u isto vrijeme i njegovu tradicionalnu interpretaciju no Mazoreti su otišli i korak dalje. Naime, bili su svjesni da je u prepisivanju hebrejske Biblije došlo do određenih grešaka, pa se Biblija čitana u jednoj sinagogi razlikovala od Biblije čitane u drugoj sinagogi. Stoga su odlučili skupiti što više primjeraka Biblije, temeljem usporedbe i analize tih primjeraka, odlučili su što je vjerojatno pisalo u originalu. Naravno, tu odluku nije uvijek bilo lako donijeti i čitav proces i debate su trajale par stoljeća. Stoga ne čudi da su mazoreti otišli još korak dalje, pa su uz biblijski tekst koji je bio na glavnini stranice koristili i margine i fusnote. Na rubove stranica dodavali su detaljne bilješke o pisanim, pravopisnim varijantama, statističke podatke o učestalosti pojedinih riječi, pa čak i upute o mogućem drugačijem čitanju. Ove se bilješke nazivaju Mazora parva uz ovu manju zbirku bilješki, mazoreti su također sastavili popise cijelih odlomaka iz biblijskog teksta koji se razlikuju, na primjer, karakterističnom pravopisnom varijantom, određenim nizom riječi ili drugom posebnošću. Ove se bilješke nazivaju mazora magna. Nalaze se na vrhu i dnu stranica zbog toga koliko su stručno i ozbiljno pristupili tom poslu prepisivanja svetnog teksta, zapisivanja samoglasnika te vođenja dodataka na marginama i fusnotama, nije niti čudo da su njihovi prijepisi hebrejske Biblije ubrzo prepoznati kao bolji i vrijedniji od ostalih prijepisa. Dapače, njihova je inačica hebrejske Biblije postala autoritativna, to jest sveta za židovski narod. Tako su njihovi prijepisi Biblije, da bi se razlikovali od ostalih, postali poznati kao mazoretski tekst. Najstariji primjerak čitavog mazoretskog teksta je kodeks Leningradensis. Naravno, postoje i drugi, ne toliko stari ili ne toliko ocijeloviti primjerci mazoretskog teksta, te se i oni međusobno razlikuju, posebice u segmentu doratnih bilješki na marginama i fusnotama. Postoje i razlike unutar samog teksta, do kojih je došlo i zbog toga što su se, zbog povijesnih razloga, jedni mazoreti našli u Tiberiji, dok su drugi bili u Babiloniji. No, te razlike nama ovdje nisu toliko bitne. Bitno je to da je mazoretsko zapisivanje tekstualnih varijanti na margine i fusnote nešto što slijede i suvremeni bibličari u izradi kritičkih izdanja Starog Zavjeta. Sve u svemu, mazoreti, danas toliko nepoznati većini kršćana, zapravo su spasali Stari Zavjet od zaborava ili teških iskrivljavanja. Lajkovi pak mogu pomoći da ovaj video ne ode u algoritamski zaborav, stoga ako želite da i drugi saznaju za vrijednost mazoretskog teksta, lupite taj palac i do idućeg puta pozdrav u Kristu.